Gradonačelnik kaže da je razočaran da su za te novce mogli izgraditi 12 vrtića, ali pravo je pitanje što sad, hoće li grad i dalje ustrajati na zabrani mjere i ima li Zagreb uopće novaca da plaća roditelje da odgajaju vlastitu djecu. Odgovore ima zamjenica Tomislava Tomaševića, Danijela Dolenec, moja večerašnja gošća. Dobro večer, dobrodošli u Direkt. Hvala na pozivu, dobro večer. Jeste li ovu odluku suda doživjeli kao poraz? Nismo. Važno je reći da smo mi, dakle, kao stranka u postupku uputili očitovanje i da je zapravo današnja presuda suda u najvećoj mjeri odgovorila pozitivno na naše očitovanje. Najvažnije je da odluku smijemo mijenjati. Znači, to je bila i naš argument da smo mi kao demokratski izabrana legitimna vlast možemo mijenjati odluke ranije vlasti. To ističem jer su zapravo i stranke oporbe i udruge korisnika i mnogi tvrdili da je to stečeno pravo koje se uopće ne smije dirati. Da je tako, mi bi doista imali zamrznuto više od pola milijarde kuna ne samo u ovom proračunu ove godine nego i u narednim godinama. Današnjim presudom znamo da to nije tako i da mi odluku smijemo mijenjati. Sud je također istaknuo da nema retroaktivnosti, što je vezani argument. I treće, da nema zakona temeljem kojeg bi mi tu naknadu morali isplaćivati. Sve skupa kad to stavimo zajedno, onaj dio gdje se sud razlikuje od nas je u brzini kojom smo mi htjeli tu odluku izmijeniti. Oni su vam dakle zamjerili zapravo da ste to napravili prebrzo, da im niste omogućili nikakve kompenzacijske mjere, da se zaposleni, da se djeca smjeste u vrtiće. Koji je vaš sad plan? Kako ćete dalje? Ono što je najvažnije je da mi odluku možemo mijenjati, to znači da ćemo je mi promijeniti. Mi smo danas rekli da smo razočarani jer naravno da je jasno da kod ovakve presude da je zapravo ovakve odluke teško provoditi, ali mi svakako ustrajemo na tome da je provedemo. Treba pričekati pisanu presudu da vidimo sve detalje obrazloženja, ali temeljem onog što smo danas čuli, nema prepreke da Gradskoj skupštini predložimo novu odluku koja će postepeno smanjivati iznos naknade i na taj način onda i naravno smanjivati pritisak na proračun koji ova mjera donosi. Znači, važno je, vi ste rekli u uvodu, važno je to istaknuti. Znači, u godini, u 2021. je 507 milijuna kuna išlo na isplatu ove mjere, dok svi naši projekti izgradnje vrtića u naredne dvije godine, koji ciljaju tome da sva djeca imaju mjesto u vrtiću u gradu Zagrebu, koštaju po sadašnjim cijenama oko 400 milijuna kuna, svi zajedno. Dakle, to su te stvari koje pokušavamo staviti u razmjer. Jasno je da je to jako skupa mjera, ona košta 40 milijuna kuna na mjesec. Je li grad Zagreb ima dovoljno novaca da sad nastavi to isplaćivati ili je bankrot ili rebalans? Šta se događa? Nije bankrot. Znači, nama je suspendirana odluka i prije primjene, znači već u travnju. Tako da smo mi već tada sve što je bilo potrebno u planiranju proračuna napravili i naravno da će novca biti. Samo što pokušavamo istaknuti koliko je to veliko opterećenje kao mjera koja nije polučila demografski učinak i ono što smo cijelo vrijeme argumentirali, priječi ženama rad. Dakle, korisnici ove mjere su 90% žene. Mjera im priječi da rade i priječi im da, dakle, da djeca pohađaju vrtić. To su bili glavni argumenti zašto smo u izmjene mjere išli. Sud kaže da smo to napravili prenaglo. Sad ćemo predložiti Gradskoj skupštini novu odluku kojom ćemo gradualno smanjivati iznos naknade. Je li imate neke rokove, kad ćete to početi raditi, ili imate neke planove za koliko biste smanjivali tu naknadu ili se to još ne zna? Ono što mogu reći, dakle, čekat ćemo pisano očitovanje jer je važno vidjeti sve elemente odluke. Danas smo čuli i da nisu svi suci bili oko svega složni. Treba vidjeti točno što piše u odluci. Ako bude moguće, već na jesenskoj sjednici Gradske skupštine naći će se nova odluka u kojoj ćemo predložiti onda, dakle, gradualno smanjenje naknade. Danas se to, vidjeli smo, slavilo kao velika pobjeda. Željka Markić, svi ovi koji su se okupili ispred, kao da su veliku pobjedu izvaljevali. Vi ne mislite da je to tako? Pa ja mislim da ili nisu razumjeli presudu ili su se pravili da ju ne razumiju. Dakle, njihov je argument cijelo vrijeme bio da su to stečena prava koja se ne smiju dirati. Sud je suprotno presudio. Sud je presudio da nema stečenih prava, nema retroaktivnosti i da izabrana gradska vlast ima pravo mijenjati politiku i svaku mjeru koja toj politici doprinosi. To je jako važno jer to smo i mi ranije govorili u protivnom, imali presedan koji je jako nezgodan i za druge gradove. Ovo je potvrdilo da grad ima pravo mijenjati odluku. Ranije sam bila navela zapravo analizu koju je napisala ekonomistica Vedrana Pribičević. Jel vi mislite da od ove mjere kako je, koju je zapravo smislio Milan Bandić, bilo ikakve koristi? Pa teško je reći. Znači, ona se mora mjeriti, dakle, njen učinak se mora mjeriti s obzirom na ono što je tvrdila postići. Ona je tvrdila postići povećani broj rođene djece u gradu Zagrebu, to postigla nije. Postigla je negativne po nama učinke jer staviti, kažem, žene koje su 90% korisnika van tržišta rada na 15 godina je izuzetno štetno, a isto tako su sva suvremena istraživanja pokazuju da je pohađanje vrtića, dakle, posebno u vrtićkoj dobi između 3 i 6 godina izuzetno važno, ima
isključivo pozitivne efekte kasnije na obrazovne postignuća i slično, a ova odluka je i to priječila. Prema tome, to smo čak tvrdili da su neustavni elementi ove odluke i zato smo ustrajni u tome da ju mijenjamo, znači principijelno, čak nevezano za to koliko ona košta. A opet kad pogledamo i koliko košta, ona jest nesrazmjerna činjenici da se recimo u vrtičke kapacitete nije ulagalo i da mi sad imamo vrlo nezgodnu situaciju naslijeđenu koju brzinski, dakle, doista se trudimo, ali projekti izgradnje vrtića ne mogu biti u nekoliko mjeseci. Biće, jer je to sada prioritet. Hipotetski, da vam nije, da sud nije donio ovakvu odluku, da nije vratio tu mjeru roditelj odgojitelj, koji je vaš bio onda plan? Što biste vi do sad, što ste vi do sad već bili planirali napraviti sa vrtićima, izgradnju, koliko njih? Pa, ne radi se o tome da, dakle, mislim, mi smo u principu planirali proračun u kojem je oko 300 milijuna kuna bilo ušteđeno na mjeri roditelj odgojen i raspoređeno na različite druge stvari unutar proračuna. Kad nam je odluka suspendirana, dakle u travnju, već smo tada napravili potrebne prilagodbe jer se mi toj naravno odluci moramo povinuti. Tako da 42 milijuna kuna sada mjesečno iz proračuna ide roditeljima odgojiteljima i ići će dok ne usvojimo novu odluku. Mi ćemo se truditi da to bude u rujnu ili listopadu ove godine. Sve su glasnije kritike nove vlade. Ukinuli ste mjeru roditelj odgojitelj, ona je pala na sudu. S druge strane, najavljivali ste da od srpnja kreće novi sustav razdvajanja smeća. To smo opet sad pomaknuli tamo za jesen. Koji je vaš odgovor? Pa znate što, mi smo naveli prave promjene. Prave promjene su čupave, teške su za provesti. Isto tako mislimo da se najteže stvari treba raditi na početku. Tako da ovo što ste nabrojali jesu teške odluke za provesti. Tu je i restrukturiranje holdinga, jednako teško. Dakle, te stvari ne idu glatko i brzo i ako nešto traje 2 ili 3 mjeseca duže, ja mislim da to nije problem. Mi ćemo i dalje provesti ono što smo namislili. Hvala vam puno što ste bili gošća Direkta i sretno u provedbi onoga što ste obećali. Hvala i vama.